U međuvremenu dobili još jednog potencijalnog i jako velikog neprijatelja tamo gdje se nismo nadali, upravo u ljudima kojima smo baš svi mi i ostatak stoke sitnog zuba, kako su nas fino nazvali, ove lijepe naše Hrvatske koja je za njih ginula i krvarila, dok su velika većina njih i njihove djece u